DVD Belišće za vrijeme remonta u mjesecu rujnu 2024. Dobava vode Središnja vatrogasna postrojba dobrovolinog vatrogasnog društva Belišće u sklopu remontnih radova na postrojenju vodocrpilišta u mjesecu rujnu 2024. godine aktivno je sudjelovala na osiguravanju vode iz rijeke Drave. Operativni pripadnici vatrogasne postrojbe DVD-a Belišće u navedenoj aktivnosti dobrovoljno su sudjelovali u izvršavanju zadataka u periodu od 10. rujna do 11. rujna 2024. godine. Zadatak vatrogasnog dijela bio je da se osigura dovoljna količina vode iz rijeke drave do filtera za pročišćavanje vode, korištenjem dvije motorne pumpe većeg kapaciteta s pripadajućim tlačnim crijevima, gdje su tri motorne pumpe postavljene 9. rujna 2024. na mjesto crpljenja s pripadajućom opremom. Kako korisnici ne bi ostali bez pitke vode, operativni članovi DVD-a Belišće, raspoređeni u dvije smjene, nadzirali su rad motornih pumpi za vodu Rosenboer i vodili brigu o dobavi dovoljne količine vode. Dana 10. I 11. rujna 2024. godine vozač DVD-a Belišće s autocisternom osiguravao je vodu za potrebe tvornice papira, papirnog stroja 2 i 3 na kojem su se također obavljali remontni radovi. Zbog prekida snabdjevanja električnom strujom dijela tvornice, spet elektroagregata, 16 kW, 2x 2,7 kW, 5 kW i 4 kW, DVD-a Belišća osigurana je električna energija za manje potrošače tvornice, gdje je bilo nužno da ne dođe do prekida rada, vaga, teretna porta, otprema ambalaže i papira. Ujedno zbog preventivnih poslova vatrogasnih djelatnika za vrijeme remonta, stalno vatrogasno dežurstvo u Vatrogasnom operativnom centru osigurali su članovi DVD-a Belišće. Nakon obavljenih remontnih radova i puštenja pitke vode u normalan rad, Obavljeno je 12. rujna 2024. godine pospremanje i uređenje vatrogasnih motornih pumpi i opreme za buduće eventualne potrebe u istu svrhu ili za tehničke intervencije. U naprijed navedenoj aktivnosti sudjelovalo je 10 operativnih članova Dobrovolinog vatrogasnog društva Belišće, a utrošili su ukupno 208 sati rada u navedenom periodu, gdje je, zahvaljujući njihovom angažmanu, osigurana pitka voda za korisnike grada Belišća i šire.